Jedno, to vas znamo pitati, ali uvijek ovako prigode kada se spoje dani pa nema zasjedanja u Saboru, radi ministarstva, radi i grad, treba li izbjegavati to spajanje dana u Saboru? U kom smislu? Ne treba. Obično radni tjedan 3 dana, ja sam bio dao neke druge prijedloge, sad su to 3 dana bila umjesto srijeda, četvrtak, petak, ponedjeljak, utorak, srijeda, to je to. Što su bili vaši prijedlogi? Da se radi 4 dana tjedno i da jedan tjedan u... Da jedan tjedan, ili čak 5 dana tjedno, pardon, 3 tjedna, da jedan tjedan bude za rad na terenu. Ovako, kada bi se cijepkao taj kontinuitet radnih dana, time bi zastupnici koji nisu bili u Zagrebu, koji nisu iz Zagreba, u stvari morali jedan dan otići u izbornu jedinicu ili na neke obaveze, obično to zbog državnih blagdana, kada onda ima i obaveze sad za tijelo ko želi ići na misu, može bilo gdje, i vraćati se u Zagreb, tako da što se tiče ovog režima rada, ako je on podešen da bude 3 dana tjedno, ovo je ok rješenje.